Nedaća su obavljena očevid u prometnom uredu na kolodvoru u Novskoj i na kolodvoru u Kućanima, a sada se obavlja očevid na mjestu željezničke nesreće kojem se utvrđuju sve činjenice i postojeće stanje na terenu. Što je utvrđeno tamo na tim kolodvorima? Na kolodvorima je konstatirano stanje koje je zatečeno na njihovim uređajima. To je dokumentacija koja se vodi u prometnim uredima da se utvrde sve okolnosti. Jesu li postojale informacije o kvaru? Da li je ta informacija o kvaru, ako je zaista riječ o kvaru, bila dojavljena u uredu? O samim detaljima ovog događaja za sad ne mogu iznositi nikakve informacije, jer uzroci prometne nesreće za sada nisu utvrđeni, te ih je potrebno utvrditi, a zaista ne bih željela nagađati. Jel